nekakav ili političku ili pravosudnu epilogiju ili reperkusiju? Kolegice, što se tiče pravosuđa, bila sam vrlo jasna. DORH i pravosuđe su u potpunosti blokirani od strane Plenkovića i vladajućih moćnika. Tomu svjedočimo svaki dan. Eklatantni primjer je naravno nabavka softvera za ministarstvo Gabriele Žalac. DORH i USKOK, Hrvoj Šipek i Marušić su rekli nema ništa sporno, leželo u ladici, odbačeno je. Dođe europsko tužiteljstvo i ministrica završi u zatvoru. Pravosudni epilog će slijediti, da, kada uredimo pravosuđe i kada uredimo Hrvatsku. Kako gledate primjerice na situaciju kad je bivši ministar procesuja podignuta okružnica zbog sličnih, možemo reći, sličnog slučaja, a ovdje se ništa nije dogodilo? Izvrsno. Dakle, najveća nepravda je selektivna primjena pravde. To smo vidjeli na slučaju Adventa u Zagrebu. Tri tvrtke rade ista djela koja su okarakterizirana kao protuzakonita. Jedan vlasnik biva procesuiran, dvojica ne. Jedan od te dvojice na idućem adventu, pod Tomaševićem, dobiva još veći ugovor s gradom. Točno. Selektivna pravda je najveća nepravda. Neće biti ni reda ni blagostanja u Hrvatskoj dok ne bude funkcionalna vladavina prava. A to prije svega znači da su svi jednaki pred zakonom, da nitko nije iznad zakona i da nitko nije izuzet iz zakona. A to će vrijeme doći.